Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Demokrati i republikanci ovdje u Washingtonu ne mogu se, kako izgleda, dogovoriti oko proračunskih prioriteta za aktualnu fiskalnu godinu, zbog čega bi moglo doći do privremenog zatvaranja američke vlade u petak. No prije ove teme, američki predsjednik Barack Obama objavio je početak kampanje za svoj reizbor. U danas objavljenoj izjavi predsjednik Obama priopćio je da Saveznom izbornom povjerenstvu upućuje dokumente koji omogućavaju njegovoj kampanji početak prikupljanja donacija. Novčane donacije predsjedničkim kandidatima u Sjedinjenim Državama jako su važne, a čelnici predsjednikove kampanje procjenjuju da će on do izbora 2012. godine prikupiti između 750 milijuna i milijardu dolara. Prvi donatorski skup predsjednik Obama zakazao je u Chicagu 14. travnja, a potom slijede skupovi u New Yorku i Los Angelesu. Predsjednik Obama u izjavi je kazao da se zemlja bori za obranu ostvarenog napretka, te je pozvao pristaše da pomognu u oblikovanju kampanje koja će biti inovativnija nego bilo koja do sad. Republikanci i demokrati sukobljeni su oko proračunskih prioriteta, što bi zbog neodobravanja sredstava moglo dovesti do privremene obustave rada većeg dijela američke vlade. Za čelnika republikanaca u zastupničkom domu Johna Boehnera problem je kako primiriti svoje ekstremne pristaše iz pokreta Čajanke. Čelnik demokrata Harry Reid kaže: čelnici republikanaca trebaju odlučiti hoće li učiniti ono što je ispravno za zemlju ili ono što je ispravno za pokret Čajanke. Pripadnici tog pokreta kažu kako nema mjesta za kompromis, čak i ako će to voditi ka prekidu rada vlade. Boehner, veteran u zastupničkom domu, zna da to nije način na koji Washington funkcionira. Kao što znate, nikad nisam vjerovao da je cilj prekid rada vlade. Cilj je da se smanji potrošnja. No Boehner se nalazi između dvije vatre, radikalnih novopečenih kongresnika koji su pobijedili na izborima uz pomoć pokreta Čajanke, te iskusnih republikanskih zastupnika koji su voljni na kompromis. No ta riječ, kompromis, postala je u Washingtonu omražena. Republikanski kongresnik Mike Pence: ako liberali u Senatu žele igrati političke igre i dovesti do obustave rada vlade umjesto da učinimo prvi korak ka fiskalnoj disciplini i reformi, onda ja kažem ugasimo vladu. Republikanci iz pokreta Čajanke ne žele kompromis, premda su demokrati pristali na rezanje potrošnje u iznosu od preko 30 milijardi dolara tijekom sljedećih 6 mjeseci. Charles Schumer, demokratski je senator iz New Yorka. Sarah Palin, Mike Pence i Michelle Bachmann kažu ili će biti onako kako mi kažemo ili neće biti. To nije način na koji američka vlada funkcionira. Inače, prošlo je više od 6 mjeseci u tekućoj fiskalnoj godini, tijekom kojih je financiranje američke vlade bilo odobreno nizom privremenih proračunskih mjera. Ukoliko Kongres ne odobri novu mjeru za financiranje vlade, u petak će doći do obustave rada većine vladinih ministarstava i agencija. Japanski ministar obrane danas je posjetio američki nosač zrakoplova Ronald Reagan kako bi izrazio zahvalnost američkoj vojsci za pomoć nakon potresa i tsunamija. Na raznim operacijama u Japanu američke oružane snage angažirale su preko 18.000 vojnika i časnika. Bilo mi je drago susresti se s posadom broda. Vidio sam njihovu snažnu odlučnost da pomognu Japanu, rekao japanski ministar obrane Toshimi Kitazawa. U operaciji Tomodachi, što znači prijatelj, američka mornarica sudjeluje s 19 brodova i 140 letjelica. Prošlo je gotovo godinu dana od eksplozije naftne platforme Deepwater Horizon u Meksičkom zaljevu, nakon čega je došlo do katastrofalnog izljevanja nafte iz podvodne bušotine. Britanski mediji danas javljaju da je kompanija British Petroleum postigla sporazum s američkom vladom oko početka bušenja na 10 bušotina u Meksičkom zaljevu na kojima je počela raditi prije prošlogodišnje tragedije. Američka vlada zatražila je od BP-a izdvajanje 20 milijardi dolara za nastalu ekološku i ekonomsku štetu, a britanska kompanija do sada je isplatila tek 15% zahtjeva. Još oko 300.000 građana, među kojima i nekoliko tisuća američkih Hrvata, čeka rješenje odštetnih zahtjeva. Gledali ste Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Hvala na pozornosti i doviđenja.